Također želim da naglasim da posjedujemo fotografije osoba koje iznose iz štaba Srpske napredne stranke, bivša Borska banka, crne kese u kojima se prema nezvaničnim informacijama nalaze popunjeni glasački listići sa brojem 1 koji se raspodeljuju biračima, takozvanim sigurnim biračima Srpske napredne stranke, a također i biračima koji će glasati za novac, romskoj populaciji koja čeka na biračkim mjestima 9, na biračkim mjestima 2 i 3.